Željeznička pruga od Vinkovaca do Vukovara u završnoj fazi. Jedan od ciljeva modernizacije ove pruge je povećanje opsega željezničkog teretnog prijevoza i prekrcaja robe u luci Vukovar, te je bolja povezanost željezničkog putničkog prijevoza Vukovarsko-srijemske županije s glavnim prometnim koridorom Republike Hrvatske. Izuzetno mi zadovoljstvo da smo možemo doći tu pri kraju radova na modernizaciji i elektrifikaciji pruge Vukovar-Vinkovci. Inače, kao što smo ranije rekli, ta pruga je dužine nekih 20 km, nešto malo manje, vrijednosti 76 milijuna eura, od čega se 85% financiralo iz kohezijskog fonda, Europskog fonda, a ostatak iz državnog proračuna. Posebno značajno, istaknuo je Čužić, je to što je pruga osposobljena za brzinu vlakova do 120 km na sat, čime se značajno skraćuje vrijeme putovanja u dnevnim migracijama stanovnika. Time će se vrijeme putovanja u putničkom prijevozu od Vinkovaca do Vukovara skratiti za 20 minuta, a u teretnom prijevozu za 30 minuta. Izgradnjom novog, odnosno modernizacijom postojećeg mosta, izgradnjom propusta, priključnih i servisnih cesta, dodatno je povećana sigurnost svih sudionika u cestovnom i željezničkom prometu. Osim povećanja sigurnosti, osim brzine, udobnosti putnika samih, povećat će se i konkurentnost luke Vukovar. Ovo je jedan od 27 projekata koji su inače trenutno sada u tijeku u Republici Hrvatskoj na modernizaciji željezničke infrastrukture, a u sljedećih 10 godina planiramo uložiti nekih 6 milijardi eura na rekonstrukciju kompletne mreže. Elektrifikacijom i nadogradnjom pruge osigurava se ekonomski i energetski isplativiji te ekološki održiv željeznički promet. Nedvojbeno značenje ovog projekta značajna je sastavnica za svekoliki gospodarski razvoj lokalne zajednice. Brojni izazovi i poteškoće stajale su na putu realizacije ovog projekta. Radovi su krenuli u travnju 2020. godine. Praktički, možda sad to suvišno više i govoriti, ali moramo spomenuti da su se radovi odvijali od početka pojave pandemije u Hrvatskoj. Znači, potrebno je istaknuti iz razloga jer nas to pratilo cijelo vrijeme i dan danas imamo problema, jer od tih prvih slučajeva dogodio se, znamo svi, veliki poremećaj na tržištu i tako dalje, protok roba doveo je razne izvođače, odnosno kooperante i u financijske poteškoće. Neke materijale praktički bilo i nemoguće nabaviti određeno vrijeme, što nam je sve skupa i dinamiku radova. A sada su napokon, ističe, u završnoj fazi i što prije očekuju puštanje pruge u promet. Podsjetimo, modernizacijom pruge povećava se kapacitet dionice i poboljšava pristup luci Vukovar. To znači da modernizacija i elektrifikacija ove dionice pruge unapređuje željeznički teretni prijevoz i omogućava uvjete za gospodarski razvoj lokalne zajednice, poglavito šire regije Vukovara i Vinkovaca, a u konačnici i istočnog dijela Slavonije. Zato je važno naglasiti kako ova suvremena pruga osigurava učinkovitu i pouzdanu željezničku povezanost između luke Vukovar, glavne luke za unutarnju plovidbu u Republici Hrvatskoj i njenog zaleđa. Projekt je osmišljen i realiziran u suglasju s prioritetima Europske unije za promicanje održivog teretnog prometa kojim dominiraju unutarnji plovni putovi i željeznički promet. Potražnja za teretnim prijevozom u luci Vukovar posljednjih godina stalno raste, a ako se taj trend rasta nastavi, obnova i elektrifikacija pruge Vinkovci-Vukovar u sinergiji s drugim mjerama omogućavaju modalni prijevoz transporta sa cestovnog na željeznički. Taj projekt prvo ima veliki utjecaj na zaštitu okoliša. Znači, već pruga je elektrificirana. Znači, imamo već dizel lokomotivi koji, znate, vredne emisije koje imate i tako dalje. Primjenom najsuvremenijih tehnoloških rješenja gradnje realizirano je smanjenje buke i vibracija koje stvara željeznički promet, što je u trendu s ekološkim pristupom prometnoj infrastrukturi. Naposljetku, nije nevažno da se elektrifikacijom pruge poboljšava ekološka održivost i energetska učinkovitost, što pridonosi općem cilju, otpornost na klimatske promjene, zaključuje glavni nadzorni inženjer. A zadovoljstvo završetkom radova nije krio niti predstavnik izvođača radova. Mogu reći da sam s ponosom i kao Slavonac i kao predstavnik izvođača sretan što smo pri kraju radova sa ovako modernom prugom u Slavoniji. Da pohvalimo i HŽ infrastrukturu koja se odlučila da ovaj projekt bude među
pri prvim projektima ovoga koje sada rade uz sve ove velike projekte i evo nadamo se da će što prije krenuti dalje od Zagreba prema Slavoniji, da nas malo ipak povežu bolje nego što je to do sad bilo. Dodajmo još i to kako je HŽ Infrastrukture trenutno najveći nositelj infrastrukturnih projekata u Hrvatskoj i najveći korisnik bespovratnih sredstava Europske unije u prometnom sektoru.